U današnjem videu ćemo pričati o odnosu HNS-a i Hajduka. Hrvatski nogometni savez na čelu sa Kustićem definitivno rade neke pogrešne stvari. Prvo i ono najbitnije za razvoj hrvatskog nogometa je Hrvatska liga, a to je definitivno u drugom planu. Iz Hrvatske lige se trebaju rađati igrači za reprezentaciju, a to u ovom slučaju ljudi kao Dalić i Kustić zanemaruju. Vrlo je jednostavno zaključiti gdje ovo vodi. Navijači smo Hajduka, ali bez razloga, suludo je to da neki igrači koji trenutno igraju u Hajduku i trenutno su u životnoj formi su prije igrali za reprezentaciju, a više ne. HNS se vodi time da traži naše igrače po globusu, a ne u svojoj lizi. Primjer igrača je Filip Uremović. Stoper koji je prije 4 godine bio standardni prvotimca, igrač koji je igrao na jako visokoj razini, a danas kada je i vjerojatno najbolji stoper lige ostaje nepozvan. HNS mora poraditi na neutralnosti i uočiti kvalitetu koju svi vidimo, prvo od predsjednika pa onda od izbornika i drugih osoba na čelu hrvatskog nogometa. Hajduk nije uvijek imao igrače za reprezentaciju, ali vremena su se promijenila i suludo je vidjeti kako ne postoji ni jedan igrač Hajduka u hrvatskoj reprezentaciji.